Danas ćemo raditi jedan fresh look s naglaskom na usne koji će biti žarko narančastog tona. Lice ću hidratizirati termalnom vodicom. Antonija nam ima lijepi ten, tako da ću ići u skroz laganu podlogu. Tekućim korektorom osvježit ću područje ispod očiju. Te zonu ću izmatirati kako bi izbjegli neželjeni sjaj. Obraze ću naglasiti šimerastim ramelom. Sami pregib oka osjećat ću bronzerom. Uz sami rub oka povuću tanku liniju tuša. Pogled ćemo otvoriti trepavicama mačkastog oblika. Red je došao na usne, same rubove obrubit ćemo tamnom olovkom koja ima lagani narančasti ton. Ostatak usana popunit ću žarko narančastim ružom. Sad kad smo nanijeli ruž, zamatirat ću ga puderom u kamenu da bi bio što dugotrajniji. I za kraj same rubove definirat ću tekućim korektorom.